Želimo pronaći korijen iz dva metodom disekcije. Dakle, mi bi htjeli naći kada je zapravo kada je x na kvadrat jednako 2, je li tako? To je bilo 1,7, je li tako? Da, 1,4 zapravo, 1,4. Ovdje je 1, 1, a u dvici je vrijednost tamo negdje oko 4. U svakom slučaju, važno je da pronađete ogradu, dakle da pronađete segment u kojem se nalazi ta točka, dakle da ste sigurni da imate segment. Dakle, nađete jednu vrijednost u kojem je funkcija manje odražena i drugu u kojoj je veća odražena. Dakle, vaš segment mora biti ograničen tako da na jednom kraju imate veću vrijednost odražene, to je desni kraj ovdje, a na drugom kraju, ovdje lijevi kraj, imate manju vrijednost odražene. Dobro, ajmo postaviti. Dakle, a je jednako 1, b je jednako 2. Pazite, 1 i 2 su, znači, 1 i 2 su proizvoljno izabrani. Ja sam mogu staviti 0 i 4. Važno je da se ograničim oko ove dvice. Recimo s grafa mogu poprilici se omeđen. I što sad ovdje su vrijednosti a ima vrijednost manju. Dakle, a na kvadrat je manje od 2, a b na kvadrat je veće od 2. Ja želim dobiti kada je, za koji broj je kvadrat jednak 2. Dobro. A na kvadrat je ovdje, dakle, ok, ovo će biti onda A1, ovo će biti B1. A1 na kvadrat je 1, dakle manje od 2, kao što sam gore napisao, B1 na kvadrat je 4, dakle veće od 2. Sad tražim polovište, C. C1 i polovište, A1 plus B1 kroz 2. Dakle, to će mi biti 1 plus 2 plus 2, dakle 1,5. Dobro. Sad gledam vrijednost funkcije u 1,5. Koliko će biti C1 na kvadrat? Dakle, 1,5 na kvadrat. Koliko je to imate na kvadratu? 1,5 na kvadrat. Sam dobro napisao. 2.25. Dobro. Da li je 2.25 veće od 2 ili manje od 2? Veće. Dakle, veće od 2. I dakle, C1 će postati B2. B2 je 1.5, a A2 će ostati isti koji A1 i bit će 1. I sad imamo novi segment, 1 i 1,5. Znamo da je 0 točka negdje, znamo da je ova vrijednost koju tražimo negdje između. Dakle, da je korijen plus 2 negdje između 1 i 1,5. Ali nismo zadovoljni s ovom preciznošću, ovo je dosta široko područje. Pa ćemo još jedno napraviti na tog disekcije. Ta disekcija traži polovište. Polovište. C2 je jednako A2 plus B2 plus 2. Dakle, dobijemo 1 plus 1,5 plus 2, 1,25. I tražimo vrijednost funkcije x na kvadrat plus 1,25. Dakle, tražimo C2 na kvadrat. C2 na kvadrat jednako 1,25 na kvadrat. Koliko je to? Kalkulatori. 1.56. Da li 1.56 veće ili manje od 2? Manje od 2. Znači on mora ići ovdje na lijevu stranu. Znači nam biti A3 je jednako 1.56. A B3 će ostati isto što i B2, 1.5. Oprostite, A3 je C2. A3 je C2.
32. A3, C2, dakle, C2 1,25. Jer ja se ovdje pomičam, po x os ja idem sve manji i manji interval, ali ja, ono što sam bio napravio je upisao 1,56. 1,56 je vrijednost funkcije. Dakle, ne smijem se 1,56 baratiti. S jedne strane sam ispod, s druge strane sam iznad. Siguran sam po ovom teoremu srednje vrijednosti da mogu da ima sjecište. Sad ponovo, sve dok mi nije dovoljno zadovoljavajuća preciznost. C3. C3 će biti koliko? Ajde, zračunajte C3. Koliko je to? A treba te jedan kalkulator tamo. Koliko dva? 1,375. Dobro. Trebam svaka znamenka. 1,375. I koliko je sad kvadratna funkcija u tome? Koliko je to na kvadrat? 1,89. Dobro. Je li to veće ili manje od 2? Znači, mi želimo naći vrijednost koja je jednaka 2. To veće ili manje od 2? Manje od 2. Hoće to onda ići lijevo ili desno? Lijevo su nam vrijednosti manje od 2, a desno su vrijednosti veće od 2. Iće lijevo. Lijevo, lijevo. I koji broj sad postaje nova lijeva ograda? A4. Koji broj? Ovaj tu 1,89 ili 1,375? 1,375. A4 uvijek dobijemo iz polovišta prethodnog. Dakle, jer, pazite, A i B, to su vrijednosti na x osu, to su parametri. Mi se s parametrima želimo sve bliže i bliže dok ne budemo zadovoljavajuće blizu primaknuti. A vrijednosti nam samo kazuju, vrijednosti nam kazuju da li trebamo zadržati lijevu ogradu ili desnu ogradu. Vrijednosti su nam u principu korektor na koju stranu idemo, lijevo ili desno. Gdje nam je, gdje nam je tražena točka, u ovom lijevom ili u desnom. Dakle, P4, 1,5. Dobro, a C4, što smo te dobili za C4? Koliko je C4? Ajde, ajde kalkulator. Što? Dakle, C4 izračunati. 1,43. Dajte mi sve znamenke. 1,4375. Dobro. Recimo, vi ćete se zadovoljiti samo s par znamenke. Ajde. Dobro. Recimo da vi kažete... Nije tako nužno biti skroz precizan. Evo sad ću ja... Namjerno ću se dovoljiti samo dvije znamenke. Pazite, koliko se ovdje znamenki zadovoljite, toliko će vam na kraju rezultat najbolji ispati. Ja? Dakle, smijete se ovdje zadovoljiti samo sa par znamenki i računati C4 na kvadrat, koliko to ispadne? 2,044. U principu znate da je to veće od 2. Jel to onda ide na lijevu ogradu ili na desnu? To ide u A ili u B? Na B ide. Dakle, koliki je novi B? 5. Recite. 1,475. Tako je. Dakle, ako ste vi radili sa cijelim brojem, tamo 1,4375, piše 1,4375 i tako dalje, radite s njim. Ja sam ovdje namjerno ispustio par znamenke da pokažem da se smije ispustiti. A lijevo ostavljam. Dobro. Sada C5. Koliko je C5? 1,5. Dakle, A5 plus B5 kroz 2. A5 plus B5 kroz 2. 1,4025.
4. 0,25. Dobro. Vrijednost funkcije u toj točki kvadratne je koliko? Vjerovatno da znate li veće ili manje? 2. Jer je 2, tražite da sjetite sa 2, dakle. Manje od 2 i to ide na lijevu ili na desnu stranu. Na lijevu, koji točno broj ide na lijevu? 1,96. Ne 1,96. Ne ide vrijednost funkcije, nego ovo je ograničenje segmenta u parametru. Dakle, ide ovaj broj koji smo proglasili za C5, 1,4025. A na desnoj strani ostaje B6, isti koji B5, 1,43. Pazite, sad ste se vi već došli, ovdje ste već pogodili, očito je vrijednost parametra za korijen iz 2, vrijednost korijen iz 2 u decimalnom broju negdje sa prva dvije znamenke 1 i 4, 1.4. Vidite, imate da korijen iz 2 mora ispasti između 1,4025 i 1,43. Dakle, negdje između ste. Dakle, ako je vaš kalkulator koji radi samo na jednu znamenku, on već može završiti. A vaš kalkulator radi na 8 znamenaka, on će ovo provoditi sve dok u prvih 8 znamenaka ne bude dobro. A one za njega nisu brige. Mi ćemo još jedno, ajmo još jedan korak samo. Dakle, C6 je 1,41. Za 1,41 dobili bi C6 na kvadrat 1,98 manji od 2, to bi išlo lijevo. To bi bio A7, a ovdje bi imali B7 jednako 1,43. Sljedeći korak koji imamo, dakle, C7 jednako 1,42. 1,42 bi išao C7 na kvadrat, će ispasti veće od 0. I to bi onda išlo desno. I imali bi onda B8 jednako 1,42. I A8 jednako 1,41. I sad ili ćete preći pa raditi sa trećom decimalom, ili znate da ste negdje između 1,41 i 1,42. Ako radite s dvije decimale, to je to. Dakle, vama je... On se približno stavno notar ovo korijen iz 2. Tako je. Cijelo vrijeme oko njega. Tako je. Ovdje zapravo računate korijen iz 2 s nekom preciznošću. Da, da ovo se cijelo vrijeme oko njega. Naravno, ako riješ o korijen iz 2, onda ćete to raditi na kalkulatoru. A ako je riječ o nekoj drugoj funkciji koju nemate na kalkulatoru, onda možete napraviti na ovaj način.